Jednom davno živjela je princeza zvana Ljepotica. Bila je jako mirna i pametna cura. I voljela je Božić. Što je to bilo? Ovaj mali krzneni je zvijer. Zvijer je jako htio biti prijatelj sa Ljepoticom, ali nije znao kako bez da je uplaši sa svojim ludim idejama. Tog istog dana, nakon što je opet uplašio Ljepoticu, zvijer je vidio princa kako priča sa Snjeguljicom. Bio je šarmantan i smiješan, pa se čak i ona jako zaljubila u njega. Vidjevši prinčevo ponašanje, zvijer je dobio ideju. Princ će ga naučiti kako da šarmira Ljepoticu. Molim te, prinče, nauči me kako da budem prijatelj sa Ljepoticom, pitao je zvijer molećim glasom. Pun sebe i želja dokazivanja, princ odgovori. Ovo izgleda kao puno posla, ali pomoći ću ti. I tako, princ je prihvatio upit. I trening šarma je započeo. Ovdje je započelo dugo i neočekivano putovanje. Za oboje. Samopouzdan, princ kaže zvijeri. Božić je savršeno vrijeme za nove prijatelje. Sa darovima možeš pridobiti svakoga. Uči od majstora, prijatelju. Uz puno vještine, princ je napravio prekrasan poklon za Snjeguljicu i poklonio joj. Snjeguljica se oduševila njegovom gestom i rekla: Tako si šarmantan, prinče. Ako bi bio tako dobar, hoćeš li mi pomoći staviti ukrase? Ne mogu se sada baviti tim glupostima. Moram pomoći zvijeri, odgovorio je, bez brige i malo zlovoljan. Snjeguljica je ostala iznenađena. Čini se da je princ bio šarmantan samo kad mu je to odgovaralo. Bio je red na zvijer. Gledao sam kako to princ radi. Kako teško to može biti, rekao je odlučan, dok je tražio nešto za poklon Ljepotici. Nešto nije u redu, zvijeri, žao mi je, ali sada sam zauzeta, rekla je Ljepotica, malo uznemirena jer nije imala vremena za trošiti. Neumorna zvijer odgovori, otkrivši svoje remek djelo. Donio sam ti poklon, Ljepotice, nadam se da ti se sviđa. To je hrpa smeća. Šokirana smradom, Ljepotica je bila zgrožena. Jadna zvijer, toliko godina samoće u šumi ga nije naučilo kako dati prave poklone prijateljima. Pratio sam prinčeve savjete. Zašto me Ljepotica još uvijek mrzi? Pitao se. Odjednom čuo je glasne zvukove iz blizine. Zvijer je počela gledati okolo. Bili su to princ i Snjeguljica. Pitala je za pomoć, ali nije ga se moglo smetati. Mislio je samo na sebe. Umorna i iziritirana, Snjeguljica je napokon otišla. Princ nije niti shvatio da se nešto dogodilo. U tom trenutku zvijer je shvatio kako princ možda i nije najbolji učitelj za ono što mu treba. Možda trebam pratiti svoja pravila. Sve je zamalo bilo spremno. Ljepotica je samo trebala staviti zvijezdu na vrh drveta. O ne! Ljestve nisu dovoljno stabilne i Ljepotica će pasti. Ali odjednom ljestve su se prestale tresti. Zvijer ih je zaustavio. Ljepotica nije mogla vjerovati očima. Mislio sam da će ti trebati pomoć. Žao mi je što sam ti prije smetao, rekao je sramežljivo. Sretna, Ljepotica završi sa stavljanjem zvijezde i skoči zvijeri u susret. Hvala ti, zvijeri, to sam baš trebala. Sad kad je posao završen, vrijeme je za zabavu. Ljepotica je pitala zvijer da se igra sa njom. I imali su najbolji Božić ikada. Wow, skuter od Crvenkapice izgleda baš zabavno. Je li tako, Alisa? Wow, baš cool. Crvenkapice, Alisu zanima može li malo posuditi tvoj skuter. Hajde, Crvenkapice, već si danas dostavila sve pakete. I sutra će Alisa vratiti tvoj skuter. Tako da možeš ići na posao. Baš je cool, nije li? Alisa će ga jako paziti, Crvenkapice, ne brini. Kako zabavno. Wow, koji skok. O ne.
Jesi li dobro, Alisa? Čini se da nije nastala nikakva šteta. O ne, skuter se razbio, a sutra ga Crvenkapica treba za dostavljanje paketa. Bele, trebamo tvoju pomoć. Alisa je slučajno razbila skutera Crvenkapice. Možeš li ga popraviti, molim te? Odlično. Ključ, prednje svjetlo, čekić. Što je to? Bele, ti si genijalka. Evo ga, Crvenkapice, na vrijeme. Ne zaboravi svoju kacigu. A ovaj gumb? Nije li sada tvoj skuter baš cool, Crvenkapice? Bok! Dan je za čišćenje. Mislim da je beba Zlatokosa gladna, ekipo. Kamo ideš, malena? O, mislim da to nije tvoja bočica. O ne! Što je to? Plače magične suze. Poplavljuju sobu. Trčite! Što to želiš, bebo Zlatokosa? Morate joj dati nešto za jelo. Zvijer je pronašao nešto. Pizza nije hrana za bebe zvijeri. Wow! Suze su napravile picu od duge. Čekaj, šta? O ne! Odletjela je! Morate ju spustiti! Ekipo, požurite se! Beba Zlatokosa leti van iz kuhinje. Dobar ulov, ekipo! Wow! Od njenih suza su narasle prekrasne ruže. Kakav je to zvuk? O ne! Cvijeće je privuklo puno gladnih pčela. Dobro obavljeno, zvijeri. Otjerao si ih. Ekipo, gdje je beba Zlatokosa? Pratimo mrlje od duge i pronađimo bebu Zlatokosu. Gledajte, evo je! Ne! Nemoj to piti! Zaspala je.
Opet je vrijeme za čišćenje. Kuhanje mjehurića je tako zabavno. Je li to čarobni štapić snježne kraljice, društvo? Jesi li siguran da znaš koristiti magiju? Wow! Kakav veliki mjehurić, Rapunzel! Moramo ga izvući. Morat će probati nešto drugo. Ima li novih ideja? Naravno, magija će ga probušiti. O ne, pis će odletjeti. Mislim da snježna kraljica želi svoj štapić natrag. Mjehurić je pukao. Odlično! Spasila si Bista. Ali vas dvije morate biti odgovornije. Wow! Ovaj piknik izgleda super, cure! Vrijeme za selfie! O ne! Što se dogodilo? Piu! Uspavana ljepotica samo drijema, ali robotska snjeguljica ne izgleda dobro. Nešto nije u redu, ona izgleda drugačije. O ne, robotska snjeguljica je poludjela. Trči, snjeguljice, ona je odmah iza tebe. Možeš ti to, skoro si je izgubila. Probudi se, uspavana ljepotice, snjeguljica je u nevolji. Moraš joj pomoći. Odlična ideja, uspavane ljepotice. Privucite joj pažnju. Trči, snjeguljice. Pobjegni sada kada je ona rastresena. Što ćeš učiniti sada, uspavane ljepotice? O ne, opet se dogodilo. Izgleda kao da se robotska snjeguljica vratila u normalu. Hop, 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 hop. Skakanje je tako zabavno, zar ne, Pepeljugo? Tvoj red, uspavana ljepotice. Ovo nikada neće završiti. Idemo! Možeš ti to, Aurora. Već si umorna. Moraš doći u formu. Pepeljuga će ti pomoći trenirati. Tako si jaka, Pepeljugo. Jako lijepo, Aurora. Jako se trudiš. Hej, to je varanje. Hajde, djevojke, možete vi to. Ili ne? Vrijeme je
je za posljednji test. Utrka s preprekama. Idemo, Aurora. Sjajno ti ide. Hajde, još se malo potrudi. Ovaj put možeš to učiniti. Jej, uspjela si. Pravi si šampion. Što je sljedeće, Pepeljugo? Dobra odluka, Aurora. Nakon napornog treninga, jako je bitno i odmoriti se. Mislim da je za danas bilo dosta. Zar ne, Pepeljugo? Jesi li dobro? Tako je. Nakon svega zaslužuješ dobar odmor. Idemo se igrati na igralište, Bella i Beast. Wow! To je najveći tobogan koji sam ikad vidjela. Ne želiš li ići na veliki tobogan, Beast? Pa, i to također izgleda zabavno. Ali mislim da Belle više voli. Barem se jedan od vas zabavlja. Ti bi se radije igrala na toboganu, ha? Beast, ti si se već igrao gdje si htio. Sada je red na Belli da bira. Ovo je tako dosadno. Kako cool. O ne, jesi li dobro, Belle? Čini se da su joj dosadile ove igre. Ne želiš se dalje igrati s Beastom? Jadan Beast, on izgleda tako uplašeno. Hajde, Beast, obećavam ti da će biti zabavno. Možeš ti to, Beast. Možeš vjerovati, Belle. Odlično. Dakle, Beast, je li ti se svidjelo? Svidjelo mu se. O ne, izgleda da su Alisa i mala sirena bolesne. Srećom, doktorica Snjeguljica je tu da pomogne. Mala sirena je već dobila injekciju. Sada je tvoj red, Alisa. Gdje je ona? Ne bi trebala bježati. Lijek će ti pomoći. Pogledaj dobro, mala sireno. Hajde. Moraš je pronaći prije nego što joj bude gore. Ne izgledaš dobro, Alisa. Morat ćeš se suočiti s tim ako želiš da ti bude bolje. Što je to bilo? O ne, jadna Alisa izgleda tako bolesno. Ako držiš medvjedića, možda ćeš biti manje uplašena. Ipak nije bilo tako loše, zar ne? Jej! Lijek ti je pomogao da ozdraviš. Evo nagrade zato što si bila hrabra.
Dobrodošli na Incredi Chef natjecanje. Danas će se u kuhanju natjecati Snjeguljica i Pepeljuga. I evo naše sutkinje, Snježna kraljica. Da vidimo koji je današnji izazov. Kolačić. Natjecatelji, na sva mjesta. Priprema. Sad. Wow, odlična tehnika Snjeguljice. Jako se trudiš, Pepeljugo. Odlično napravljeno. Pa, da vidimo kako ide. Vrijeme samo ide. Njami, ovi kolačići tako dobro mirišu. Mislim da je temperatura u tvojoj pećnici bila prejaka, Pepeljugo. Požurite, cure, nemate još mnogo vremena. Wow! Ovi kolačići su savršeni. Vrijeme je skoro isteklo. Pepeljugo, ti ćeš dodati tajni sastojak. Mislim da to nije pošteno. Kakva nervoza, još samo nekoliko sekundi. Vrijeme je isteklo. Ups, kada sad pokaže 12 sati, magija je gotova. I pobjednica je Snjeguljica. Kako da ih podijelimo ako ste vas 3, a samo 2 kolača? Ovo bi trebalo biti dobro. Večera s prijateljima je najbolji plan. Oprezno, Rapunzel, to je jako začinjeno. Jesi li siguran da to možeš podnijeti, prinče? Idemo jesti. Jesi li dobro, prinče? Mislim da bi trebao popiti malo vode. O ne, morat ćeš pronaći nešto drugo. Što radiš? To nije bilo dovoljno, trebaš više. Da, to je dovoljno. Osjećaš li se bolje? O ne, ta juha je prezačinjena. Morate mu pomoći, ekipa. Dobra ideja, Snježna kraljice. Led će mu pomoći. Možda je bilo prehladno. Spreman za kupovanje namirnica. Možeš samo kupiti stvari koje su na Belinoj listi, Beast.
Mislim da je Bela jako ljuta. Ne možeš sve kupiti, Beast. Wow! Netko će morati počistiti ovaj nered. Kako ukusna jabuka, Bele! Šalješ li to svojim prijateljima? O, ne! Što se dogodilo s tom jabukom? Robin, jesi li ti ukrao Belinu jabuku? Nema više jabuka. Wow, taj sladoled izgleda ukusno. Što namjeravaš, Robin? Što radiš s tim kolicima? O ne! Robin uzima Belin sladoled. Kamo ideš, Bele? Robin je odvratio pozornost od Bele kako bi joj ukrao sladoled. Što radiš sa Beastovim kolačićima? Ne, Robin, nemoj ih jesti. Ju. To su bili Beastovi kolačići, Bele. Pozdravite svoje pratitelje. Wow! Uspavana ljepotica i Alisa se baš zabavljaju. Vrijeme za zabavu je gotovo, cure. Sada čistimo sa Snježnom kraljicom. O-o! Alisa nešto smjera. Uzela je štapić Snježnoj kraljici. Što ćeš napraviti s njim? Smanjila si se. Naravno. Kad si tako mala, Snježna kraljica ti nikada neće pronaći. Izgleda zabavno. To će ostaviti trag. Hajde, cure, ostavite Snježnu kraljicu na miru. Ovo je bilo zabavno, cure, ali ne mislite li da je vrijeme da se vratite u normalu? O ne, usisavač! Trčite, cure, trčite!
To je bilo blizu. Pauk! Točno! Snježna kraljica vam može pomoći da se vratite u normalu. Premalene ste! Morate nešto smisliti. Hajde, Snježna kraljice, ti to možeš. Je, uspjela si. Možda i malo predobro. Ovo je nered. Molim te, Snježna kraljice, zaustavi ovo. Dobro obavljeno. Ali dnevna soba je u neredu. Točno, Snježna kraljice. Zaslužuješ odmor nakon napornog dana, a ovo zaslužite kada bježite od pomaganja. Jej, vrijeme je za spavanje. O, to ne zvuči baš dobro, Alisa. Liječnica Snjeguljica dolazi u pomoć. O ne, Alisa se prehladila. Srećom, Snjeguljica je tu da se o njoj brine. Wow, Alisa, izgledaš bolje nego ikad. Bilo je stvarno lijepo imati Snjeguljicu da se brine o tebi, zar ne? O ne! Jesi li još uvijek bolesna, Alisa? Aha, vidim. Želiš da se Snjeguljica brine o tebi. Stvarno uživaš u pažnji. Je li tako, Alisa? Crvenkapica je donijela bombone. Kako fino. Ne možeš jesti bombone ako si bolesna. Wow, skuter od Crvenkapice je tako cool. Nema skutera za tebe, Alisa. Ti si bolesna. Sjećaš se? Jadna Alisa. Barem će Snjeguljica paziti na nju. Filmska večer. Biće super zabavno, Rapunzel. Oh, gledaš neki jezivi film. Pauk. Rapunzel, moraš biti hrabra. Nisam na to mislila, ali idemo. Gdje je Pauk? O, našla sam ga. Ovo je bilo blizu. Tu je. Odlična ideja. Idemo uhvatiti tog Pauka. Moraš biti tiho. Da, bravo. Sada idemo gledati film.
Trči, Rapunzel, trči! Pazi, Bist, tamo je pauk. Opet je ovdje. Ne, Bist, nemoj ga pustiti. Ti se ne bojiš pauka. Ne, čekaj. Nemoj ga prskati po jadnom pauku. O, vidi kako je sladak. Samo želi gledati film s vama. Hej, a šta je s malim paukom?